Osobe koje boluju od Alzheimerove bolesti kroz cijeli svoj životni radni vijek, ono što su dale društvu, doživjele su danas u 21. stoljeću u Republici Hrvatskoj da su stigmatizirane jer su u društvu persona non grata. Osobama koje boluju od Alzheimerove bolesti ne priznaje se status osobe s invaliditetom. Moram istaknuti spoznaju da dobna granica za Alzheimerovu bolest je pala sa 65 godina na 50. Predviđa se do 2050. godine da bi čak bilo da je 50 do 60 miliona oboljelih. Ispada da je to bolest koja za sad nema lijeka i di spada samo neko konzervativno liječenje za sada, što znači samo briga, njega, smještaj u domove, skrb. S obzirom na velike probleme, zdravstvene probleme, dakle ne samo u smislu Alzheimera, nego i druge bolesti, možemo se nadati jedino da će se naći financijskih sredstava da se i ovaj problem riješi. Dakle, financiranje hospicija, palijativne skrbi, koji je ruku na srce još uvijek u začetku.